Stiamo per misteria, qui noi siamo gli assiti, ma non è solo per misteria, questo che trovi, è quei misteri in massimo che si vota, misteri in tragedia, misteri in grieta, misteri in contrasto, misteri in lupa. Cioè che vince questo libro, vedo che i misteri, ma i suoi naturalisti, i suoi teologi, i suoi filosofi, mi spero poi che può trucciare, te glielo dice, no, vuol dire, il misterio è un buon estorecci. Allora, lo bitro, najbitnije što znademo, znademo zato što nam je netko drugi to objavio, netko drugi rekao. Najvažnije stvari koje znademo, znademo ne zato što je to znanost otkriva, nego zato što je netko odrekud drugdje došao u ljudsku stvarnost i najbitnije informacije čovjeku. I one se tiču i stvarnosti oko nas, ali se tiču i nas samih. Čak informacije najvažnije u nama samima nam je morao netko reći. Koje su to informacije? A najvažnija informacija je što je svrha i smisla života. Što je svrha i smisla života? Zašto sam ovdje čovječe? Što trebam činiti? I onaj tko nije prihvatio informaciju koja je došla izvana, ko tu informaciju ignorira i koristeći svu znanost i sva saznanja, sve metode istraživanja i mjerenja i razlučivanja itd. zastranuće i otići će u propast. Sva moderna civilizacija, sva znanost Europe, Amerike, Australije, svega svijeta, i svih religija koje su odozdo ljudske, ako se ne ravnaju prema informaciji koja je došla od drugih jedinika, ali istrita je, dakle, utječe će krivo. I gdje je to jedan slučaj? Mnoštvo je slučaje u povijesti da su civilizacije propale koristeći sve svoje moći, znanja, istraživanja, ljudske moći. Civilizacije su otišle. Što više, nama se čini da i ova civilizacija koja je bez Boga jednako tako ide u propast. Ide najprije u dekadenciju, devijacija vrijednosti, ponašanja, ideala svijeta i života, zato što ne zna i nije prihvatila informaciju o tome što je svrha života. Nije prihvatila zato što je prezrela vjeru, nije prihvatila zato što je ohola ili što to bilo. Najvažnija informacija, dakle, o tome što je svrha života, ne može biti dohvaćena ljudskim umom. To nam mora netko reći. Netko nam to mora reći. A tko je taj tko nam to mora reći? To može biti samo onaj tko je tvorac života, a to znači Bog. I zato Boga moram pitati zašto sam ja ovdje, Bože. Mogu pitati ljude oko sebe, ali oni mi ne znaju reći osim ako su to ljudi koji su povjerovali Bogu, koji su tu informaciju prihvatili, Bogu hvala, ima takvih ljudi. Sveti Antun, jedan genijalan lik koji upravo tu informaciju pronosi, jer je prihvatio, jer je povjerovao u nju, jer bi Bog prosvjetio srce i um i zapravo sam život to čini. Najvažnije, dakle, informacija o tome tko sam ja, dolazi od Boga. Najvažnija informacija je tko stoji na početku svega, opet je nešto što ne može dohvatiti čovjek. Puno je genijalaca fizike, kemije, znanosti, ove ili one, koji raspravljaju, debatiraju o tome kako je nastao svijet. Još su usuglasili i nikad neće. Zato što to ne može biti podvrgnuto eksperimentu, jer uzrok je jasno, filozofi su neki rekli, uzrok mora doći od nekog drugog, ne može zemlja biti sebi uzrok. I tu informaciju nam opet dolazi da je nam netko sa strane, Bog. I taj Bog nam otkriva još jednu informaciju koja je za nas isto silno važna. A opet je znanost ne može dohvatiti ni čovjek svojim vještinama, a to je tko sam.
ispunja. Sjećam se svog perioda života kad sam bio izgubio vjeru Boga, kad sam bio mislio da Bog ne postoji. To je katastrofa. Taj pogled na svijet je bio katastrofa. Možda ja ne znam kako neki ljudi uspijevaju živjeti vjerujući da Boga nema. Za mene je bila katastrofa. I nisam nikako mogao umjeti dohvatiti tu tajnu, pa sam onda shvatio da proda ni drugi ne mogu. Najveći genijalci znanosti se nisu mogli usuglasiti, oni ne mogu tu tajnu svoju umom dohvatiti. Onda sam shvatio da mi treba milost, da mi treba svjedom vjere. Jedini put da spoznam postojni Bog je to da ga susretne. Ili, barem da susretne nekoga koji je susreo Boga. I mogu reći, danas iz moje perspektive, već je to bila milost da sam shvatio kojim putem se može doći do saznanja. Tako da mi netko to dojavi. Ne da shvati, nego da mi netko to dojavi. Bog me zlobio nekoliko godina vodeći me tim paklom bez za života. I onda sam shvatio da Bog postoji. I sve se počelo mijenjati. Nisam to dohvatio svojim umom, nego mi Duh Boži objavio. I sve se počelo mijenjati. Sve se u mom životu počelo mijenjati na temelju informacije koja je došla izvana, ne Boguma. Možda si je dobra koji su sreli Boga, ali na koncu je to bilo i moje iskustvo. Naime, nitko mi nije mogao prenijeti vjeru, jer je vjera iskustvo. Vjera nije matematički zadatak koji te netko objasni, pa sad znaš. Vjera nije nekakva trasa puta koju te netko objasni, to je navigacija da ja dođem ovdje na Šubicu, pa znate. Nego je vjera iskustvo koje mi nitko ne može dati, nego ja moram ući u to iskustvo koje ne možeš prenijeti. I Bog mi prišli koliko god hoćeš svjedoci, ali ako ja srce ne otvorim, da Bog mene uvede u to iskustvo, ostaću vani. I puno je onih koji tako gledaju, i to spekuliraju, traže, razlučuju, ali nisu otvoreni za to da ih Bog uvede u to iskustvo. Dakle, vjera je to informacija koju Bog daje uvijek svakom pojedinaču. Zato vjera nije doseg uma, nego vjera je dar koji Bog daje, utiskuje u srce. Objavljuje se zapravo kao što se objavljuje povijesti čovječanstvu, tako se svakom pojedincu objavljuje prosto iskustvo. I to je čudo koje se dogodi svakom čovjeku. Ta ključna informacija, Bog dakle postoji. I to je milost, i to je čudo, to je mistika. I svaki onaj čovjek koji vjeruje u Boga je zapravo već mistik. Svaki čovjek koji vjeruje u Boga je već iskustvo Boga. Iskustvo Boga je mistika. I zapravo svaki kršćan je u stvari već panični mistik. Jer je to nešto što nije došlo iz njegovih snaga, nego je došlo, to je intervencija Božja u njegovu život. Bog postoji. Također, dakle, da te dolazi, što ja trebam činiti, što je svrha ovoga života, što je svrha ovoga života? To naravno znamo se opire to prihvatiti. Civilizacija ovoga svijeta, ovaj svijet se opire tome da to prihvati. Čak i vjernici, koji su, ajmo reći, vjernici, tradicionalni, ali koji su zagrebali ovaj svijet, odbijaju to prihvatiti. Odbijem prihvatiti, jer poruka je svrha ovoga života jest da ga potrošiš. Svrha ovoga života jest da se on založi za drugi život. Ovaj život je u stvari tek sjeme života. Ovaj život je kao pšenično zrno koja paši u zemlju, mora umrijeti da bi iznikao novi život. To je također tajna koju Bog objavljuje čovjek. I zato je velika nesreća kada vidimo kršćane zagubljene u svijet. To znači da nisu shvatili ili nisu prihvatili to da žive ispadno svoj svrhu. A svetac je onaj koji je to shvatio i on je zagubljen u taj novi život. On samo sanjao pravu životu. On je sanjao u životu, nego on gleda kako je život najbolje potrošiti, kako je što bolje potrošiti. To je kao kad uđeš dobiješ neki karbon,
I sad nekako da ga unođiš, da sad taj dom dobiješ nešto, hranu, odjeću, stvari, tehniku. Ako ne potrošiš dom, sutra ne vrijedi. I sad zamislite nekoga, no tako se zaljubi u svoj dom, da ga ne želi potrošiti. On gleda u taj dom, kako je lijep, i nikada pogledi što može za njega dobiti. Ili kao neki ratar, se toliko zaljubi u svoje sjeme, da mu ga žal vlasti u zemlju. Dođe proljeće, sunce, kiša, zemlja radi. Vrijeme iza se. A on zaljubljen u sjeme. I ne da ga. Kršćan koji je zaljubljen u ovaj život je zapravo obmanut, zavaran. I koji sanja u životu je zavaran. Dakle, Bog mi objavljuje ovaj život čovječe da se on potroši. Ali ne potroši ono kradina, nego potroši ga tako da ga doista zalažeš za vječne stvari, vječne vrijednosti. Često su se tijemo kršćane koji vole za ovaj život. Htjeli bi ovaj život razmući u pitu. I samo ga dalje razvlače, samo vole za to da bude malo duže živi, da malo više ima, da malo više jede, da malo više pije, da malo manje trpi, da malo bolje prođe, da bolje, malo bolje ima svojih navezi, na položajima. I tako dalje. Kako nemaš to je to? Dakle, trebaš život potrošiti i dobit ćeš pravi život, novi život, vječni život. A ti ne daš o tome misliti, nego ćeš tako ovo još malo raditi. I na koncu ćeš ga vrlo loše, osjećaš život u ljetu će ga posijati, u poznu. Morat će ga u jesen posijati. Pitanje je ko će ući iskrijati u nove živote. Zato su sveci prezirali ambiciju da se ovdje uskrivaju. Nema to ništa ne znači. Hoće li biti slavan? Baš ne briga. Hoće li biti popularan? Baš ne briga. Hoće li biti lijep? Baš ne briga. Hoće li dugo živjeti? Hoće li biti zdrav? Baš ne briga. Zato su Franjevci, neće gospodite, prkosli tom svijetu. Nedavno sam bio u Laverni, u Italiji, ulazili smo autobus mladih iz Osijeka i tako, kad smo došli na ta mjesta, nekako bi se otvorilo kako su predenjači, kako su radikalno prezirali ovaj svijet, osobito obzire ovog svijeta, herojski. To bi moram reći pravilo, sam samo sebe propitivao prepoznao sam to koja silna sloboda, koja silna sloboda. I zaljubio sam je. Dakle, ta informacija ne dolazi od toga, to ne može nitko otkriti, to Bog objavio čovječe. Prolazi zemljom kao kod časti. Gledaj kako da što bolje potrošiš, da što bolje zaslužiš. Gledaj kako da bi sve potrošiš. I snage, i vrijeme, i ugled. I žića ako treba. Sjećam se jedne anegdote jednog našeg patra, kako malo žičenji, puno reagira na pojedine situacije. Onda jedan go surat govori, pravi jedan surat, govori mu, čuvaj žice, Marija. A on njemu kaže, a za koga neće čuvati? Šta će mi žiti da potrošiti mi žice i žiće? Ta informacija mora biti nešto što to Bog pamti u srcu. Bog postoji, on me stvorio, nek se prolazi drugo. Ovaj život se zalaže za vječnost. Treća informacija. Tko sam ja? Tko sam stvar ja? I to također antropolozi, svi slavni, svi tamo. I kaže ti, ali ti si preljubljeno dijete, ti si stvoren na moju sliku. Što to znači? To znači da si ti stvoren da stvaraš. Ne da umiraš, nego da stvaraš. Bog je onaj koji stvara. Drugo, ti si onaj koji daje. Bog je onaj koji sebe daje. Sebe da, koji sebe da umro za nas. Znači, ja sam izgledao.
ti si onaj koji ljubi, jer Bog me ljubi. Bog je ljubav, a ja sam na Božju sliku stvoren, ja sam od njegov sličan, dakle, ja sam isto ljubav. I to nam otkriva zapravo, ako to shvatimo, da to nam otkriva zašto su ljudi danas nesretni. Zato što ne žive taj svoj princip. Ne žive ta svoja načela, ne žive svoj identitet. Nego u svijet je došla jedna druga informacija koja ti govori, pokazuje ti neki drugi kriterij tvoje sreće. Dakle, Bog ti kaže, ja sam te stvorio na svoju sliku i tvoja sreća je u tome da stvaraš, tvoja sreća je u tome da sebe daješ, tvoja sreća je u tome da ti ljubiš. To si ti, to su tvoje perspektive, to su tvoje šanse. To je način kako ćeš ti živjeti sebe i biti sretan. A svijet kaže, čovječe, bit ćeš sretan ako ti odvojiš od drugih, ako ne daš, ako zgrčeš, ako gomilaš, ako se natječeš, ako si vrk, ako si osoban, ako si ohol. Gledaj kako ima ovaj, kako ima onaj, kako uspije ovaj, kako uspije onaj, i niti kad će biti sretan. A onda, kad dođeš tamo, kad se približiš tim ljudima koji su to ostvarili, sve te ideale svijeta, kad vidiš kako su ostvarili te ideale, onda vidiš zapravo da je to jedna pustinja, jedna praznina života, jer nema iskrene osjeća, nema radosti, samo nadmetanje, nema iskrene radosti. Zapravo i pokazuje se da to nije slučajno. I Bog mi otkriva, ovo je ovo jesno i što je to znači? To znači uzrok mojih nesreća i odvajanje od mene samoga, a zapravo to znači odvajanje od Božje zapovjedi. Ako se odvajam od Božje zapovjedi, da se od sebe odvajam, od svojega srca. I to je informacija da kako je u svijetu. I tada, ali da nam to Bog progovara, Bog nam to otkriva i onda, u stvari, ako se mudam, ako sebe ljubim, onda se otvara i tim milostima, novim milostima koje tek trebaju dogući u Božji život. Ako su me zahvatile Božje milosti, da sam povjerovao u to i da dopire do mene ta informacija, onda sam tek na početku onoga što Bog meni ima i hoće dati. Tek na početku. Ali ostale milosti se događaju tako da ih ja želim. Spoznajem ih, umom ih spoznajem. Ali onda ih voljom hoću, želim. I onda da prozvolim, otvaram se za to. Hoću iskusiti jedno novo iskustvo. Rekli smo, dakle, duhovne stvari nije nešto što moraš razumjeti, nego moraš ući u iskustvo. I Bog te želi uvesti u to novo iskustvo, dublje vjere. Bog te želi uvesti u iskustvo prave ljubavi. Dobrote, Bog te želi uvesti u iskustvo, da mrziš grijeh koji možda još nisi mrzio. Da otkrivaš vlastitu dobrotu i da otkrivaš te principe u sebi, onda da nađeš tu radost. Uistinu da otkrivaš, da shvatiš, Bog te želi dati jasnoću, da shvatiš tvoji grijesi nisu pravi ti. Nego to prevara, to je jedan nagrađen identitet. I otvoji s tom Božem pošću Bogu odvojiti. Sjetio se situacije kad sam ja nakon što sam se obratio, pa sam opet nakon rata imao svoju krizu u životu. Rat tako donese puno nemira i razočaranja nekih, da se to reflektira i prenese i na unutarnji život. I tako je bilo toliko razvoja koje sam taj malo manje i molio i tako dalje. I onda su dolazili nemiri i drugi u moju obitelj, u moj život. I tako imao sam nekog konflikata sa svojim braćom. I tako nakon jednog tako konflikta bio sam razočaran u sebe. I mislio sam kako sam tako nakon što sam doživio dar vjere i Božje milosti, kako sam opet tako izgubao. To znači da sam ja nema šanse. To znači da sam ja ipak loš. I tako sam bio razočaran, bio u svojoj sobi. Onda je došao jedan moj brat. Je nekako i prije stajao na početku tog mog vraćanja i došao u moju sobu da mi nešto kaže, nešto će mi reći. I ja sam mislio da ću sad početi pametovati, da ću mi kritizirati
i svi bi on to krenuo, ja sam imao spremno što bi ja njemu da ide ga podvode, kao što sam bio na drugog, a onda ću vidjeti što ću dalje. Ali je, dakle, kako je bio tužan i zastoje nasred moje, nasred sobe, pogledao me je i kaže, Ike, nisi tu. Vjeriš u to.
devijanca koji je tako svjedočio dubokim iskustvom i ljubio čovjeka. Ina Vještić je nam